Momčad koja neće otići nikamo, jer ne može doći do motora. I tada, 65. ili tu negdje, pružila se prilika za izradu izvanrednog stroja, Cosworth Ford, koji je bio i ostao najbolji trkaći motor u povijesti, po mome mišljenju. Dvostruki svjetski prvak u reliju. Četverostruki pobjednik relija Paris-Dakar. Pobjednik utrke 24 sata Le Mansa. To može samo Peugeot. Na mene je Keith Duckworth ostavio izvanredan dojam. Radio je s Colinom i poprilično smo večeri proveli uz pivo i raspravljali o automobilima i kamo idu. Tako sam otišao i rekao gospodinu Fordu da bi mi trebalo 323.000 dolara za motor za velike nagrade. On je jednostavno upitao što će on učiniti. A ja sam rekao, mislim da će osvajati velike nagrade, možda i više. Mislim da bi mogao osvojiti i svjetsko prvenstvo. Keith Duckworth i njegova tvrtka Cosworth latili su se konstruiranja motora. Rezultat je bio genijalni osmocilindrični motor Ford Cosworth DFV. Pokretao je 154 pobjednika velikih nagrada. Duckworth je stjecao iskustvo preuređivanjem Ford Anglija za utrke. Keith Duckworth potpuno je opsjednut savršenstvom. A spoj ove izvanredne sposobnosti primijenjene potpuno stvorio je u razdoblju od 15 godina zacijelo najvećeg konstruktora motora kojega je svijet vidio i kako ga možda više nikad neće vidjeti. Kad je objavljena Formula Junior, propis je utvrdio da motor mora biti serijski. I među različitim motorima koji su se pojavili, novi motor Ford Anglia došao je baš u trenutku kad smo se spremali početi. Činilo se da će postizati mnogo okretaja u minuti i razvijati veliku snagu. Izlazna snaga stroja odgovara obujmu izgaranja i broju taktova izgaranja koji možete postići u minuti. Sljedeći je korak bio ustrojiti šasiju koja bi nosila novi motor. Iz Chapmanova plodnog mozga došla je još jedna revolucionarna zamisao. Dakle, Dick, sad dolazimo do nečega zanimljivoga. Kako vidiš, ugradili smo motor u automobil. I sad nam je ostatak ovjesa na stražnjem dijelu motora, jer i motor je dio ustroja automobila. Točno. I razumljivo, on sada drži sve skupa. I ako bismo sad mogli ono montirati tamo... Učiniti motor dijelom ustroja automobila bio je sjajan potez i sad sve trkače automobile Formula 1 grade prema istom načelu. Prvi se put utrkivao na velikoj nagradi Nizozemske u lipnju 67. Jim Clark prije toga nije ni vidio automobil jer bio je u Parizu napola izbjeglica zbog poreza. Došao je, sjeo u vozilo i pobjedio, a da se nismo ni osvrnuli. Te godine Lotus Ford u Formuli 1 bio toliko premoćan da sam se uplašio da ćemo uništiti ovaj šport, jer nisam vidio zašto ne bismo osvojili sve. Rekao sam Colinu na velikoj nagradi Njemačke, plašim se da ćemo uništiti ovaj šport, nastavimo li ovako.
Motor jednostavno mora biti dostupan svima. A on je rekao, da, slažem se. Bio je to iznimno velikodušan postupak, jer ja sam s njim sklopio posao i on je mogao reći ne. No nakon toga, kako je istaknuo Ken Tyrrell, mogli ste kupiti stroj Ford DFV, kupiti šasiju i postati svjetski prvak. Jim Clark i njegovo savršeno vozačko umijeće bili su ključni činitelji Chapmanova napretka. Clark je sve nadvisio zbog svoje sposobnosti da vozi bilo koju vrstu automobila i pobjedi. A Colin Chapman i on bili su najbolji prijatelji, kao braća. A s takvom združenošću bili ste već na pola puta do cilja. Veoma sam se zbližio s Clarkom, bio je moj najbolji prijatelj u životu. Strašno smo se dobro slagali. Razumio sam točno što želi. Vjerujem da i on razumijevao točno što mislim kad bismo razgovarali o nečemu. Osim toga, bili smo vrlo dobri prijatelji izvan staze. I u tome je tragedija autoutrka. Kad se previše zbližite s vozačem i onda se dogodi nesreća. Da kako to vas boli mnogo jače. Inovacije donose rizike i povremeno bi Chapmanova vozila došla na loš glas zbog nepouzdanosti. U biti, Colinovo je svačanje trkačeg automobila bilo ovako. Ostane li čitav, onda je prečvrst i treba ga načiniti lakšim. I teorijski je mislio da vozilo mora završiti utrku i onda se raspasti nakon ciljne crte. Pa su automobili uvijek bili krhki. 1959. meni su 4 puta posve zakazale kočnice. Posve zakazale. Po njegovu, ako završite utrku, 320 km za veliku nagradu i onda u krugu dok se hladite otpadne kotač, zadaća je na neki način obavljena. Ako bi vam automobil trajao još 320 km, znači da je prečvrsto građen i da je pretežak. Na tu je kartu igrao, no nije se samo jednom preračunao. Colin Chapman očaravao je ljude i oni bi mu sve učinili. Kad bi nešto snovao oko automobila i vidio mogućnost kako da se to učini, brzo bi to nacrtao i rekao, ovo želim. Protrljao bi ruke i rekao, idemo, stavit ćemo to na automobile. Činilo se da uvijek postiže što želi. Aerodinamika je bila druga Chapmanova specijalnost. Pravio je pokuse s visoko postavljenim stražnjim krilcima da bi poboljšao učinak automobila, ne uvijek i uspješno. Ipak ovih su dana inačice tih krilaca postale uobičajenom osobinom na automobilima Formule 1. Možemo li još malo smanjiti broj okretaja, je li to teško? Dobro, nećemo sad. Učinit ćemo to u boksovima. Je li sve na mjestu? Dobro, sve je opet namješteno. Bilo je brzo. Colin Chapman došao je s novim izumom, visokim krilcima. Iskušali smo ih na velikoj nagradi Francuske u Rouenu 1968. i bilo je to fantastično. Ti su uređaji osiguravali izvanredan stupanj prijanjanja. Ne znam što se zbilo. Ulazio sam u svoj treći krug kvalifikacija, približavao sam se brzoj dionici Nizbrdo, upravo pred boksovima, na toj cestovnoj stazi Francuske, i stražnji je dio vozila otpao. A onda je jednostavno išao, okretao se, pošao natraške, pa se nije sasvim okrenuo, onda je pošao unatrag, a onda je sve ponovno odvrtio. Sljedeće što sam ugledao bio je zid. Je li bila greška ili se, kako neki vjeruju, a i ja, stražnje krilce iznenada prebacilo prema natrag i kako se prebacivalo, kut upadanja koji je pritiskao dolje promijenio se u položaj za podizanje i vjerojatno podigao stražnje kotače s tla. No svakako posljedica je bila da sam tresnuo ulaz dvorca s vratima od kovanog željeza. Srećom nisam pogodio željezna vrata jer izgledao bih kao sir protiran kroz ribeš. Pogodio sam podupiruće zidove s obje strane, vjerojatno brzinom od 190 km na sat. Vidio sam prašinu kako se sliježe i pomislio sam da sam u raju.
jer predamo nam je bila slika divnog dvorca s prilaznom cestom i kravama koje su pasle na livadi. Tek kad me Colin Chapman, koji je pretrčao stazu, jer to se zbilo ispred boksova, prodrmao za ramena i upitao što se dogodilo, shvatio sam da sam još živ. Chapman je bio borac od glave do pete. Brzo je Oliverovu nesreću pokušao pretvoriti u svoju prednost s malo snalažljivosti, a na račun svog suparnika Brucea McLarena. Ti zapravo cijelo vrijeme nisi udario ni u što. Ne, nije udario ni u što. Samo sam slijedio dvostruki zavoj u tom sporom krugu. Vidiš, cijeli stražnji ovjez zapravo visi na mjenjačkoj kutiji, ako se ona slomi, gotovo je, jer sve je na istoj podlozi. Bruce, mislim da bih ti morao reći, potrgalo se kućište mjenjača. Znaš da je naš stražnji ovjez obješen u mjenjačku kutiju isto kao i tvoj, jednostavno se slomilo popola. Kućište je veoma opterećeno i kad čovjek razmisli, moralo se to dogoditi, slomiti se popola. Povući ću Grahama, neću mu dopustiti da vozi ovako. Bilo bi dobro da pogledaš nemaju li i tvoja kućišta napuknuća. Ova je nezgoda pokazala kako su Chapmanovi izumi katkad bili na rubu tehnologije. No odlučnost i izumilački duh izvlačili su ga iz većine teškoća. Ove su vas stvari mogle malo potresti, pa ipak i dalje ste vozili što ste bolje mogli. Ja sam uvijek imao povjerenja u Colina. U prvom redu zbog njegovih novih zamisli i razumijevanja onoga što se zbiva u trkaćem automobilu. Izvanredno je shvaćao. Potkraj 60. godina došla je sporna i najtrajnija Chapmanova ostavština. Shvatio je da samo pokroviteljstvo nad njegovom momčadi za velike nagrade može pokriti goleme troškove. Njegova odluka možda uvrijedila tradicionaliste, ali je osigurala budućnost Lotusu i drugim momčadima i potporu Chapmanu u njegovoj neprestanoj potrazi za tehnološkim poboljšanjima. Novac dolazi od pokrovitelja. I grubo, više ili manje, cijena svakog starta za veliku nagradu stoji oko milijun funti po automobilu. A taj novac se mora na kraju na ovaj ili onaj način doći od pokrovitelja. Uvijek je postojalo neko pokroviteljstvo. Naftnih tvrtki, proizvođača guma i tako je to oduvijek išlo. I plaćalo se na najvišoj razini. No sad su odjednom doveli duhanske tvrtke i to je sve promijenilo. Kad su posve prestali propagirati cigarete na televiziji, Colin Chapman izvadio je natjecateljsku dozvolu na ime Gold Leaf Team Lotus i obojio automobile crveno-bijelo, kao što su kutije cigareta Gold Leaf. I tad je počeo u auto utrke pritjecati pravi novac. Puko stvaralaštvo svih tih mladih Britanaca 60. godina koji su radili iz čistog zanesenjaštva donijelo je ovoj zemlji trkaču automobilsku industriju koja u svijetu nema premca. Chapman je bio jedinstven. Kad bi još danas bio živ, osvojio bi još velikih nagrada, a Ferrari i McLaren i slični bili bi iza Lotusa.